stvoritelja znam. Ja stvoritelja znam. Život daje mi. Prije nego me stvorio, poznavao me. On moje ime zna i svaku misao i vidi suze sve i čuje molitve. Ja spasitelja znam. Ja spasitelja znam. Njemu pripadam. Ostaviti neće me, ma gdje god bio ja. On moje ime zna. On moje ime zna i svaku misao i vidi suze sve i čuje molitve. On moje ime zna. Amen. Stvarno nas Gospodin zna po imenu. To je tako lijepo. Pogotovo zato što je on neprolazni Bog. Ima pamćenje koje stvarno nikad ne zaboravlja. I u toj neprolaznosti, toj sili kakav je Bog, mi jačamo. Umjesto da slabimo dok čekamo, mi kao vjernici u Krista, mi jačamo. Evo, ja vas molim, kao što smo i prošli put rekli, premda ste doma, u svojim ugodnim naslonjačima, kaučima, pijete svoju jutarnju kavicu dok nas gledate i slavite, ja ću vas ipak ohrabriti da premda ste doma, ustanite se, plješćite zajedno s nama, mi ćemo koristiti maštu da vas vidimo doma i slavite s nama Gospodina dok pijamo ovu pjesmu Neprolazni Bog. Jačamo dok čekamo na Gospoda, čekamo na Gospoda, čekamo na njega. Jačamo dok čekamo na Gospoda, čekamo na Gospoda, čekamo. Iz početka. Jačamo dok čekamo na Gospoda, čekamo na Gospoda, čekamo na njega. Jačamo dok čekamo na Gospoda, čekamo na Gospoda, čekamo na njega. Naš Bog za uvijek vlada i spasitelj i nada. Ti naš si neprolazni Bog, neprolazni Bog, neumahni
naš Bog za uvijek vlada, izbavitelji nada. Ti naš si neprolazni Bog, neprolazni Bog, ne umaraš se, ne sustaješ, ti branitelj si slabima, iz rana utjeha i nosiš nas na svojim. Idemo još jedan put. Ti naš si, ti naš si neprolazni Bog, neprolazni Bog, ne umaraš se, ne sustaješ, ti branitelj si slabima i brana utjeha i nosiš nas na svojim krilima. Kriste, Kriste, budi mi centar, izvor moj i moj put. Kriste, Kriste, budi mi centar, nada moja, moja pjesma. Kriste, Kriste, budi mi centar. Kriste, budi mi centar, izvor moj i moj put. Kriste, Kriste, budi mi centar. Kriste, budi mi centar, nada moja, moja pjesma. Kriste, budi vatra, budi vatra srca moj, budi vjetar jedrima, budi razlog života moj. Isus, Isus. Kriste, budi mi čežnja, budi mi put, vodič moj. Kriste, Kriste, budi mi čežnja. Kriste, budi mi čežnja, budi mi put, vodič moj. Kriste, budi
Sredina je rujna i mi se ponovo nalazimo na početku jednog novog životnog razdoblja. Kao da imamo dva početka godine. Jedan je onaj početak kalendarske godine u siječnju, a drugi je ovaj u rujnu. Evo, ljeto nam je na izmaku, godišnji su završili, počela je škola, mališani su se vratili ili te krenuli u vrtić, a i studentima će uskoro predavanja. I često nas upravo početak nekog novog životnog ciklusa potiče na donošenje nekih novih odluka. Želimo poboljšati svoj život. Želimo poboljšati sami sebe. I tako obećavamo sami sebi, a i drugima, da si više nećemo dozvoliti da stvari izmaknu kontroli, kao što je to možda bilo prošle godine. Jer svi znamo onu pjesmu, ovo mi je škola i drugi puta ću drugačije. I tako obećavamo si da ćemo biti bolji u svemu što se može. Produktivniji, organiziraniji, više ćemo učiti, više vježbati, zdravije se hraniti, više vremena provoditi s obitelji, više čitati Bibliju, redovitije ići u crkvu, više moliti. Sve u svemu bolje ćemo koristiti svoje vrijeme. Da, to vrijeme. Kako samo izaći na kraj s njim? Kako ga uloviti? Kada ono uporno bježi. Kada ga nikad nema dovoljno za sve ono što želimo i trebamo. I možda nam se čini da je ta borba s vremenom problem suvremenog čovjeka. Ali to je očigledno mučilo i ljude puno prije nas. Jer o ispravnom korištenju vremena čitamo i u Bibliji. Jedan od tekstova koji veoma izravno govori o mudrom korištenom vremena je onaj zapisan u Efežanima poslanici, 5. poglavlje, 15. do 17. redak. I tamo kaže: stoga pazite kako živite. Ne poput lakomislenih ljudi, nego poput mudrih. Mudro koristite vrijeme, jer su ovo zla vremena. Ne budite lakomisleni, nego uočite što želi Gospodin. Očigledno su i vjernici rane crkve imali problema s tim kako su koristili svoje vrijeme. I baš se pitam što je to njima odvlačilo pažnju kada nisu imali sve te ponude, sve te mogućnosti, aktivnosti, sve te ekrane i društvene mreže poput nas. Međutim, očigledno je to nešto u čovjeku samom da se lako prepusti i postane lakomislen kada je vrijeme u pitanju. U ova je 3 retka nedvosmisleno pokazana razlika između mudrih i lakomislenih, a to je povezano s korištenjem vremena. U drugom prijevodu čak se koristi riječ poput ludi i bezumni ljudi. Ali krenimo redom. Ovaj naš tekst kojeg smo čitali počinje jednom malom riječju, stoga. I to jasno daje do znanja da je prije tog teksta prethodilo nešto važno. Neka izjava na koju se ovaj naš tekst nadovezuje. I prije svega trebamo obratiti pozornost na to tko se u ovom tekstu obraća kome. Tekst je zapisan u Efežanima poslanici. I jasno nam je poslanica, to je pismo. A na početku tog pisma, u recima 1.1, saznajemo tko piše i kome piše. Od Pavla, apostola Isusa Krista po Božjoj volji. Božjim svetima u Efezu, vjernim sljedbenicima Isusa Krista. Očigledno je ovdje, kao i u cijeloj poslanici, da se radi o različitim uputama, preporukama i poticajima koji su namijenjeni isključivo vjernicima, sljedbenicima Isusa Krista. I pisac poslanice ne dovodi ovdje u pitanje njihovu pripadnost Kristu i već otvoreno ukazuje na neke probleme i propuste u svakodnevnom životu i potiče ih na ispravniji, na mudriji način življenja. Na početku 5. poglavlja čitamo
kako im govori da su oni voljena djeca Božja. I kao takvi su pozvani biti poput Boga i živjeti životom ljubavi koji se temelji na Kristovoj ljubavi. Nadalje im govori da su oni svjetlo u Gospodinu i da trebaju živjeti kao djeca svjetla, jer Krist je taj koji ih obasjava. I sve ove izjave izrečene su kao činjenice. I one se ne dovode u pitanje. Štoviše u tekstu se koriste riječi budući da ste djeca Božja. Zatim, sada ste svjetlo u Gospodinu. Ono što slijedi nakon te riječi stoga, kojim započinju naši reci koji smo čitali, namijenjeno je onima koji to već jesu. Voljena djeca Božja, svjetlo u Gospodinu. Upravo zato što to jesu. Voljena djeca Božja, svjetlo u Gospodinu. A ne zato da bi to tek postali. Stoga nastavlja se dalje obaveza koja proizlazi iz tog identiteta, iz tog statusa, iz tog poziva. Ti koji jesi voljeno dijete Božje, ti koji jesi svjetlo u Gospodinu, tebi je ovo namijenjeno. Zato je lako ovaj izazov prebaciti u naše vrijeme i primijeniti ga upravo na nas. U ovom kratkom tekstu kojeg smo čitali, od svega 3 retka, imamo 4 glagola koji se odnose na to što trebaju činiti voljena djeca Božja, sljedbenici Isusa Krista. I to znači da Bog nama daje aktivnu ulogu u tom procesu. To nije nešto što će se dogoditi samo po sebi dok mi besposleno sjedimo i čekamo. Mi smo ti koji trebamo paziti kako živimo. Mi smo ti koji trebamo mudro koristiti vrijeme. Mi smo ti koji ne smijemo biti lakomisleni. Mi smo ti koji trebamo uočiti što želi Gospodin. I kao odgovor na ovaj izazov postoje 2 mogućnosti. Ili ćemo biti mudri, ili ćemo biti lakomisleni, ludi, bezumni. Sljedbenici Isusa Krista pozvani su samo na jedno, da budu mudri. Jer upravo korištenje vremena, mudro korištenje vremena je jedan od temeljnih pokazatelja nečije sveukupne mudrosti. Pročitala sam kako je netko jednom davno dao kreativan oglas. Izgubljena jučer između izlaska i zalaska sunca 2 zlatna sata. Svaki po 60 dijamantnih minuta. Ne nudi se nikakva nagrada, jer su nestali zauvijek. Ukoliko smo iskreni sami pred sobom, moramo priznati da smo i mi sami ponekad gubitnici dragocjenih dijamantnih minuta i zlatnih satova. Otišli su u nepovrat. Koliko je samo situacija u našem životu kada se nismo pokazali mudrim upraviteljima vremena koje nam povjereno na upravljanje od samog Stvoritelja. U 24. psalmu, u 1. retku, čitamo: zemlja i sve na njoj pripada Bogu. Njegov su cijeli svijet i svi ljudi. Sve pripada Bogu, pa tako i naše vrijeme. Naše vrijeme nije naše, nego Božje. Znate da čak postoji ona narodna izreka koja kaže za nekoga tko ljenčari da se ponaša kao da krade Bogu dane. Na samom početku vremena Bog postavlja čovjeka kao upravitelja nad svime što je stvorio. Mi smo pozvani biti upravitelji svega onog što je Božjeg. Pa tako i upravitelji vremena koje je nam dao na raspolaganje. I naš stav prema korištenju vremena mora poći od našeg razumijevanja da nismo vlasnici, ali smo pozvani biti mudri upravitelji. Mudro korištenje vremena uvijek je povezano s prioritetima.
i na tome se temelji cijela suvremena znanost o upravljanju vremenom. Zanimljivo je, pročitala sam podatak, da je prva knjiga o upravljanju vremenom izašla još 1910. godine u Americi i zvala se Kako živjeti 24 sata dnevno. Nudila je praktične savjete kako uistinu živjeti, a ne samo postojati, životariti. Navodno je Henry Ford, vlasnik poznate tvornice automobila, kupio 500 primjeraka te knjige za svoje menadžere. Želio im je pomoći da nauče bolje koristiti vrijeme, i to ne samo na poslu, nego i ono privatno vrijeme, jer tada čovjek postaje zadovoljniji ako kvalitetnije koristi svoje vrijeme. Sad, ako smo iskreni sami prema sebi, priznat ćemo da mnogima od nas nije lako upravljati svojim vremenom. I to nam zna stvarati probleme kako u poslovnom, tako i u osobnom životu. Danas vam postoji mnoštvo seminara, tečajeva, uživo i online programa i raznih alata koji vam žele pomoći kako se bolje organizirati, kako bolje organizirati svoje vrijeme. I ono što sam primijetila, svi oni, barem oni u koje sam ja imala uvid, koriste dvije ključne riječi između kojih kao da se najviše vodi borba. S jedne strane to su prioriteti, a s druge strane to je odlaganje ili odugovlačenje. Prepoznati prioritete i uspjeti se izboriti protiv odlaganja stvari za kasnije, to je već prava umjetnost. A mi ljudi, osobito kršćani, spremni smo reći da mi znamo što je nama prioritet, što nam je najvažnije. A s druge strane, često puta ne ostavljamo dovoljno prostora upravo za te stvari. I u stvari ih ne stavljamo na prvo mjesto. Neki ljudi će reći da im je najvažnija obitelj, a svoje ukućane ne viđaju po cijele dane. Neki će reći da su im najvažnija djeca, a ne provode dovoljno kvalitetnog vremena s njima. Neki drugi će reći da im je najvažnije zdravlje, a u stvari za svoje zdravlje ne brinu na pravi način, nego tek kad osjete da imaju problema. Neki će reći da im je najvažniji duhovni život, a ne odvajaju dovoljno vremena za njegovanje osobnog odnosa s Bogom, za čitanje Biblije, za molitvu, za zajedništvo s drugim vjernicima. Mogli bismo tako nabrajati. A s druge strane, mogli bismo zajedno komentirati, ali što da radim kada imamo toliko puno posla? Toliko puno za učiti, toliko puno napraviti, skrbiti za obitelj, toliko puno raznih obaveza. I onda se još uvijek dogodi i nešto novo, nešto nepredviđeno. Kako? Postoji jedna knjiga koja se zove Najprije ono što je najvažnije i autor te knjige, Stephen Covey, razradio je jednu cijelu ideju prema kojoj se sve ono što nam se događa i što radimo može se svrstati u jednu od kategorija vezano uz to koliko je to hitno i koliko je to važno. I onda da to nekako bolje zvuči, evo možemo govoriti o stvarima koje su hitne i koje su bitne. I o razlici i usporedbi. I tako postoji kategorija stvari koje su hitne i bitne. Te ćemo stvari lako prepoznati. Bilo da su u privatnom, bilo u poslovnom životu. I to krećemo odmah rješavati. Mora se, to je hitno, to je bitno, važno je. I dobro se osjećamo kad to riješimo. Znamo da smo dobro iskoristili vrijeme, riješili smo nešto hitno i bitno. Ali postoje neke druge stvari koje su hitne, a u stvari nisu bitne. Te stvari je teže prepoznati. Jer one nas često zarobe, one nas upletu u svoju mrežu i oduzimaju nam vrijeme. Jer one se događaju stihijski, jednostavno nas napadnu, a nerijetko su nam nametnute od nekih drugih ljudi. I
To su stvari koji nas preplave i koji nas ponesu i idemo ih rješavati. A s vremenom shvatimo da bilo je hitno. To u stvari nije bilo bitno. I pa što da to nismo napravili? Pa što da nismo pustili sve ovo što smo radili i išli rješavati to? Ništa se ne bi dogodilo. Ne bi svijet propao. Možda to stvarno nije bilo važno. Već smo potrošili dragocjeno vrijeme na to. Na nešto što je izgledalo tako hitno, a u stvari nije bilo bitno. A zatim postoje stvari koje nisu hitne, ali su bitne. Da, mi njih prepoznamo i znamo da su bitne. I upravo zato za njih želimo ostaviti dovoljno vremena. I to kvalitetnog vremena. Onda kada ćemo biti odmorni, kada ćemo se moći bolje skoncentrirati, kada ćemo imati više energije, kada ćemo se moći bolje pripremiti, kada to budemo mogli raditi opušteno, punog srca. I tako to odlažemo satima, danima, mjesecima, možda i godinama. Jer to je bitno, ali nekako nije hitno i doći će na red. Znate šta? Takve stvari ponekad nikada ne dođu na red. A nažalost, upravo u tu kategoriju spadaju stvari koje se tiču duhovnog života. Osnaživanje osobnog odnosa s Bogom, redovito i sustavno čitanje Biblije i druge kršćanske literature, redovita molitva, predano uključivanje u neku službu u crkvi ili služenje ljudima izvan nje, aktivno ulaganje u zajedništvo s drugim vjernicima. O da, mi znamo da je to važno i želimo to, ali nekako nam često izmakne. Jer iskrsnulo je nešto hitno, a možda nije bitno. I izguralo je ono što je bitno. Što je izgledalo tako, što nije izgledalo tako hitno. I na kraju postoji tu još jedna kategorija koja oduzima naše vrijeme, a zove se nije hitno i nije bitno. Tu kategoriju mi nemamo. Naravno da je imamo. Tu je, ispred nas je. To je nešto što je pristupačno, lagano, što nas opušta. I da se razumijemo, to ne mora biti ništa loše. Ali nakupi se toga i ode nama vrijeme. A Gospodin nas poziva da mudro koristimo svoje vrijeme. Jer, kako naš tekst kaže, ovo su zla vremena. I jedan drugi prijevod, još slikovitije to kaže. Pazite na svoje korake. Koristite svoju glavu. Iskoristite najbolje što možete svaku priliku koju imate. Ovo su očajnička vremena. I lako ćemo se složiti s tvrdnjom da su vremena zla i očajnička. Osobito ova vremena u kojima živimo. Ali nemojmo zaboraviti da je ovaj tekst napisan davno prije. Vremena su uvijek zla. I to najviše zato jer uvijek će postojati stvari koje će zaokupiti našu pažnju i usmjeriti naš fokus na nešto drugo. Na različito od onoga na što smo pozvani kao voljena djeca Božja. A to je uočiti ono što želi Gospodin. Ipak, u svakom vremenu postoje ljudi koji ne dopuštaju da njihov fokus skrene na nevažne stvari. Evo, na primjer, u 18. stoljeću u Americi živio je jedan mladi kršćanin koji se zvao Jonathan Edwards. Imao je tek 20 godina, ali već je bio uključen u aktivno služenje u crkvi i još je studirao. U želji da sam sebe potakne na vjernost i služenje Bogu, napisao je tijekom manje od godinu dana 70 odluka kojih se odlučio držati do kraja života. I u uvodu je napisao: potpuno svjestan da nisam u stanju učiniti ništa bez Božje pomoći, ponizno mu pristupam, oslonjen na njegovu milost, da me osposobi da držim ove svoje odluke, rezolucije, do te mjere do koje su one u skladu s njegovom voljom zbog Isusa Krista. Tu ide napomena koju je dao samom sebi
podsjećaj se da ove rezolucije čitaš jednom tjednu. Neću ih čitati svih 70, ali bar mali uvid da vam dam. Naprimjer, prva rezolucija, prva odluka kaže: odlučio sam da tijekom svega svog vijeka, bez obzira na vrijeme ili prilike, činim sve ono što mislim da Bogu donosi maksimalnu slavu, meni najveće dobro, najveću korist i najveći užitak. Ili odluka broj 5 kaže: odlučio sam nikada ne izgubiti ni jedan trenutak svog vremena, već uvijek pronalaziti načine kako ga mogu što bolje iskoristiti. Dok je pisao ove svoje odluke, Jonathan Edwards je imao tek 20 godina. Ali povijest ga je zapamtila kao propovjednika, misionara, teologa i filozofa. Nadasve kao čovjeka koji je bio jedan od ključnih sudionika velikog probuđenja u Americi u 18. stoljeću. Mudri ljudi su oni koji uočavaju što želi Gospodin. A kako ćemo to moći ako Gospodina ne poznajemo dobro? I ako nismo svakodnevno u zajedništvu s njim? Znate, kad nekog dobro poznajemo, kad nekog iskreno volimo, nije nam problem znati što ta osoba voli, što ta osoba želi, što tu osobu raduje i u krajnjoj liniji što ta osoba očekuje od nas. S nekim bliskim osobama smo toliko povezani da smo u stanju jedni drugima završavati rečenice, gotovo čitati misli, ispunjavati želje. Jednostavno je napraviti i reći točno ono što će voljenu osobu obradovati. Možemo li isto tako poznavati Gospodina kako bismo mogli uočavati što on želi? Nerijetko ćemo čuti ljude koji govore kako bi voljeli znati što Bog od njih očekuje u nekoj konkretnoj situaciji. Ljudi će također reći da žele znati što je Božja volja za njihov život. No, to nije lako otkriti samo odjedanput ako se pokušavamo povezati s Bogom tek u nekoj nama važnoj situaciji. Nijedan dubok i blizak odnos ne nastaje preko noći. Stvara se danima, mjesecima, godinama. Gospodin ne želi ostati skriven nama. On nam je dostupan i otkriva se prvenstveno kroz svoju riječ, kroz molitvu i kroz zajedništvo koje nam svakodnevno nudi. Gospodin nama svakodnevno nudi priliku za razvijanje dubljeg odnosa s njim. A na nama je da to prihvatimo i da radimo na tom odnosu. Da budemo aktivni, proaktivni. Njegova riječ je bogata i jasna. I Božje riječi možemo naći toliko puno toga o tome kakav je Bog, što nudi čovjeku i što očekuje od čovjeka. Što očekuje od svog ljubljenog djeteta. Naravno, postoji nešto što je posebna Božja volja za svakog pojedinca. I tu su uključene posebnosti naših života. I to nije isto za sve. I to nećemo doslovno naći u Bibliji. Međutim, u Svetom pismu ćemo pronaći opća načela koja su primjenjiva za svako dijete Božje. I naše specifične životne odluke trebamo uskladiti s tim. Ako poznajemo Gospodina i ako ga iskreno volimo, ako je njegova riječ bliska našem umu i našem srcu, ako imamo osobni odnos s njim, bit ćemo u stanju naše osobne, praktične, svakodnevne odluke donositi u skladu s njegovom voljom. Jer moći ćemo prepoznati što je Gospodinu ugodno i to ćemo znati birati. Prvo, to je odraz mudrosti na kakvu smo pozvani kao voljena djeca Božja. Kao djeca svjetla koju obasjava sam Isus Krist. Paziti kako živimo. Mudro koristiti vrijeme. Uočavati što želi Gospodin. Tako jednostavno. A
tako duboko i tako ponekad nama ljudima teško. Zato neka naša zajednička molitva bude ona zapisana u Psalmu 90:12. Gospodine, nauči nas da svoje dane dobro koristimo, da mudrost steknemo.